za početak imale čast nositi reviju My Happy Skirts. Dizajnerica je Maja Tomažić. To nam je prvo iskustvo bilo tako i to još na klizaljkama, tako da nam se stvarno svidjelo. A nakon toga smo imale svoju točku vlastitu, gdje smo izvele koreografiju, korake i sa svojim štapovima smo uspjele to sve uskladiti. Sve je podijelio, tako da Pupić treba još kroasana od najbolje pekare Mlinara. Naravno, pripremili smo ih za sve. Slobodno ga dozvolite, maknite mu, recite mu nešto, samo pazite da ne padnete na led. Pazite da ne padnete na led, to je najbitnije. Kao i svake godine, i ove godine smo došli na Morsku pahuljicu da podijelimo djeci darove. Znači, bilo je jako, jako puno dobre djece na klizalištu Gata Karoline Riječke. Malo šiba smo podijelili, zato smo imali ove godine i samo krampusicu koja nam je pomogla. Većina djece dobila puno darova. Ona djeca koja nisu uspjela dobiti kod kuće u svojim čižmicama, dobili su zasigurno ovdje svoje darove. Znači, bilo je tu pregršt slatkiša, bombona, slatkih delicija, bojanke, puno igračaka, razno raznih malih slikovnica koje su nam pripremili sve naši sponzori i naravno puno slatkih kolača, kroasana.